što nas ove godine očekuje u Zagrebu. Vidimo zapravo da Zagrebački advent ove godine počinje 2.12. Tradicionalno palimo prvu adventsku svječicu na glavnom gradskom trgu. Međutim, prije toga uveli smo i na neki način tradicionalno uhodavanje naših adventskih lokacija, obično 3 dana prije početka adventa. Ove godine warm up će se dogoditi od 29. studenoga, a mi ćemo ga i obilježiti. Dakle, warm up će otvoriti zagrebački solisti sa sjajnim koncertom u Oktogonu i skrenuti pažnju ne samo na brojne naše adventske lokacije po Zagrebu, već i na sjajni kulturni program koji je svake godine sve bogatiji, sve brojniji i sve veći broj naših bilo javnih ili privatnih partnera u kulturi se pridružuje i stvara svoje adventske programe. I ja bih sada prešla na ono što je novo u adventu. To nas, pretpostavljam, sve najviše interesira i jednako tako, opet kažem, iznenađujemo svi sami sebe kako svaki puta osmislimo nove programe koji postanu tradicija i jako ih vole kako naši sugrađani, tako i naši brojni turisti, ne samo iz Europe nego iz cijeloga svijeta. Dakle, prošla bih sada brzo kroz ono što je novo, a kasnije ćemo svaku tu novu lokaciju, odnosno adventski događaj, još kasnije približiti i pojasniti. Dakle, 2 nove, lijepe, velike stvari koje nas u 12. mjesecu očekuju u Zagrebu su veliki, veliki Božić na Svačićevom trgu od 9.12. Bal na Mažurancu, odnosno na trgu Mažuranića od 15.12. ali o tome će nešto više kasnije reći Damjan, koji je sa Brigadom, ali i sa Brukitom, Žinićem i Greom osmislio ova 2 sjajna i trga, odnosno 2 nova adventska programa. Zatim imamo nove lokacije sa Gornjeg grada koji će ove godine, što se tiče lokacija adventskih, biti izuzet. Međutim, u kulturi će Gornji grad apsolutno biti jak, jači nego ikad, ali doći ćemo i do toga. Dakle, Gornji grad se seli u Donji grad, baš naš, sa platoa Gradec, se spušta na glavni gradski trg, dok se Matoš, koji se događao na šetnici Štrozmerovoj, seli kod Mačaka od Lunara. Prema tome, Matoš i Mačke bit će nova krasna lokacija u Donjemu gradu. Otvaramo po prvi puta i prekrasan park Ribnjak. Obično smo protekli godine razmišljali što i kako uključiti park Ribnjak u Zagrebački advent. Međutim, kako smo imali mnoštvo krasnih lokacija Gornjega i Donjeg grada, uvijek je ostajao po strani. Evo, ove godine Ribnjak otvaramo po prvi puta i uvjerena sam da će programi koje ćemo tamo imati sigurno biti zanimljivi kako našim najmlađim i građanima i posjetiteljima, tako i malo starijim, a i nama samima. Dakle, imat ćemo mjeseče vrt koji se seli sa Vranicanijeve livade, odnosno iz parka Bele Četvrtoga, dolje na početak parka Ribnjak, na njegovu istočnu stranu uz Branjugovu ulicu. S druge strane, malo dalje, jednako tako, imat ćemo krasnu novu adventsku lokaciju koja je posvećena našim najmlađim klincima, našima ili stranima. Dakle, ledena bajka biti će najsjajnija, najkristalnija, najledenija bajka u koju možete uploviti kroz parkiće za klince u parku Ribnjak. I sada bih kratko podsjetila na sve naše tradicionalno dobro prihvaćene lokacije Zagrebačkog adventa koje su i pronijele dobar glas po cijelome svijetu. Dakle, prvo imamo Ledeni park, naš proslavljeni park, odnosno trg Kralja Tomislava koji se pretvara u Ledeni park i klizalište, koji će naravno imati tradicionalno svoju blagdansku ponudu. S druge strane, uz adventsku šetnicu nakon Tomislavog trga imamo i baš naš, malo smo, evo ga, pobjegli, vraćamo se natrag, iza Ledenog parka. Čini mi se da nam idu ostale lokacije po adventskoj šetnici, to su foliranje na Štrosmerovom trgu, ako može slajd, molim vas. Nakon toga na našem parku Zrinjevac, od kuda je sve počelo prije jedno 12 godina. To su uobičajene naše lokacije. Selimo se, ono što sam već spomenula, sa Gornjeg grada na glavni gradski trg sa baš našim
projektom i programom kao i Matoš i Mačke u Masarikovoj ulici. Nakon toga, nakon ovih mingle lokacija, kako smo ih nazvali, turistička zajednica grada Zagreba zajedno sa partnerima često otvara dekorativne lokacije koje su blagdanskog ugođaja i na neki način ih naši i sugrađani, ali naši brojni gosti možda još i više vole jer nemaju taj konzumeristički jako izraženi element.